Drage moje trudnice ili one koje će tek biti, pozdravljam vas iz kluba Trudnica Beba Eva koji se nalazi u Splitu na adresi Karamanova 1. Ovaj klub trudnica je mjesto u kojem sve trudnice koje su bile kod nas i vi ste sad u posjetu, nakon susreta s nama ovdje, garantiramo da će sve biti puno lakše, puno bolje i proći vam trudnoće i porodice savršeno, jer kod nas je sve savršeno. I vi što gledate, znamo da ste savršena, odgovorna i da ćete s radošću poslušati, saslušati, razmisliti i realizirati ovo što vam mi kažemo. Mi u klubu Trudnica smo snimili 4 DVD-a. Prvi je, više ćete o tome znati na našoj web stranici www.beba-eva.hr. Tu su oslikana i opisana naši DVD-ovi koji su same trudnice nazvale da je to Biblija za njih, jer je tu baš ono sve što vama treba, a to znači najbolje prirodan porod, pa kako se porod odrađuje, ne bolje, to je disanje, tiskanje, relaksacija, gimnastika. Zatim imamo uspješno, dugo i lako dojenje, jer danas 15% samo žena doji, kod nas se doji 100%. Uspješno i dugo, naše bebe već od mjesec dana spavaju, od 3 mjeseca ima jedan duboki san, tako da imate svoju noć. Niste zarobljenica dojenja, možete izdojiti svoje mlijeko, staviti u frižider, mama da, vi sa suprugom odete u kino, kazalište, na neku zabavicu. I što je jako bitno, na naš DVD imate kako ćete njegovati vašu bebu nakon poroda, kad dođe kući, do kada treba taj pupak čuvati, kako s njime raditi, kako se beba perucka, kako se mijenja, kada se mijenja, kada kupat, kad bebu izvesti, koje temperature mora, sve je to ovdje na DVD-u njega pupka, bebe, kupanje, previjanje. Zatim imamo kolekciju svih ovih DVD-ova koje se nalaze na YouTube-u, gdje možete nabaviti to pojedinačno ili potpuno kao kolekciju, kao jedan paket koji treba da ima svaka trudnica da bi to znala. I u ovoj emisiji, u ovoj epizodi ću pričati o tome kako se beba nalazi u trbuhu, u ovoj zdjelici koja drži čitavu tu maternicu. Znači beba se nalazi u maternici, u zdjelici i u toj maternici se nalazi posteljica, plodna voda, pupčana vrpca i beba. Posteljica ima 2 strane. Jedna strana je okrenuta prema maternici i tu velike krvne žile hrane tu posteljicu, gdje niko nije otkrio kako ta posteljica radi, jer svi najsuvremeniji aparati ne mogu zamijeniti rad te posteljice koja pomaže u posebnom radu srca, pluća, jetre, svega što treba kod male bebe u razvoju. S druge strane posteljice nalaze krvne žile i pupčana vrpca. U pupčanoj vrpci se nalaze 3 žile koje kolaju, odlazi, krv dolazi. I beba se nalazi u plodnoj vodi koja ima litra plodne vode, koja se čudo, kao što je sve to čudo, ta plodna voda se mijenja svaki dan. Niko nikada nije otkrio kuda odlazi i kako se vraća, jer svaki dan ta mala beba pije tu plodnu vodu, tako da ćete vrlo često osjetiti kako ona unutra štuca i nalazi se mala bebica u fazama razvoja i čeka trenutak kada će biti spremna da iziđe van i u taj trenutak kada ona spremna da iziđe van, sve je to povezano, i bebica, i pupčana vrpca, i posteljica, i maternica, i zdjelica, i kompletna mama je spremna da tu malu bebu pusti van, da bi se vani njih 2 srele na najbolji mogući način. I ta mala beba koja je gladna, odmah će uzeti siku, ima refleks sisanja, pije do siki i bude sve u najboljem redu. Sad naši pozdravi, do sljedećeg susreta.